Restaurator Robert Kralj u izložbenom prostoru Društva prijatelja Dubrovačke starine otvorio izložbu Ženski akt. Točka potpunog otkrivanja. Iako mnogi ove radove vide po prvi put, oni su nastali prije mnogo godina. Ovo je u biti jedna retrospektiva radova koji su rađeni prije 15 godina. Rađeni su u ateljeu sa profesionalnim modelom s ciljem u biti obučavanja mladih akademskih slikara. Ja sam se našao tu kao gost i uspio sam napraviti ovako nekoliko skica, ajde recimo nekoliko 30-ak u kratko vrijeme, što je na kraju rezultiralo ovom izložbom. Ovih dana rijetko kada možemo vidjeti izložbe aktovano. Čini se da su se vremena ipak promijenile i da ljudi manje zaziru od njih. Akt je uvijek najzahtjevniji zadatak za jednog umjetnika i njegov najveći potencijal, kao i portret. Jel? A to je mene u biti potaklo da vidim dokle mogu stići, na koji način mogu napredovati i što je u biti cilj. Cilj je napraviti dobar rad sa dobrim konstrukcijama koji odgovara jednom umjetničkom dijelu. A mislim da sam to i prema kritikama postigao. Na ovoj izložbi naglasak je posebno i na prirodnom ženskom tijelu nasuprot idealiziranoj slici žena na koju smo već sada navikli. Aktovi su rađeni prema modelu koji je pozirao i rađeni su takvi kakvi vidim inače. Znači, akt je živ, pun svojih problema u konstrukciji, u skraćenjima, u odnosima, većinama, bojama, nekoj sinergiji i to je rezultat. Izložba u ovom prostoru ostaje otvorena do 15. kolovoza.